thank you Draga braćo i sestre i poštovani prijatelji istine, ja vas sve srdačno pozdravljam na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj. E, ovog ponedeljka e, ćemo započeti sa jednom novom serijom biblijskih govora koja nosi naslov e, Potraga za Božim narodom. Ja vjerujem da će ova serija e, biblijskih govora, dakle svakog ponedeljka, otprilike ovako u ovo vrijeme, na večer, e, biti itekako kako od velike koristi poniznim, krotkim i iskrenim tražiteljima istine. Dakle, simboličnim trgovcima koji traže onaj biser od neprocjenjive vrijednosti i onda kad ga pronađu, spremni su sve prodati, svega se odreći da bi dakle, dobili taj biser. E, onda ovu seriju započinjemo sa prvim govorom. Na neki način e, ovo je uvod. Jel? I ovaj prvi govor e, nosi naslov Započinje dijelo evanđeoskog doba. Započinje dijelo evanđeoskog doba. Evo, htio bih da na početku pročitam ključni redak za dakle, ovaj govor. To je tekst iz Mateja, 24. poglavlje. Dakle, Matej, 24. poglavlje, ako me pratite u vašim Biblijama, a preporučio bih vam da to obavezno činite. Znači, Matej, 24. Čitamo 14. redak gdje stoji ova radosna vijest o kraljevstvu propovjedat će se po cijelome svijetu kao svjedočanstvo svim narodima. I tad će doći kraj. Evo, zaista mi je zadovoljstvo da onda započnemo ovu novu seriju pod općim naslovom Potraga za Božim narodom. Ovi će govori pokrivati formiranje i razvoj rane crkve, počevši od Isusove zemaljske službe i onda kako se to nastavilo dalje kroz djelovanje apostola. Napori te vjerne braće iz prvog stoljeća bili su ono što je započelo ispunjenje Isusove zadaće koja je data u našem tekstu kojeg smo sad čitali. Svjedočiti evanđelsku poruku u cijelom svijetu. I doista, bez službe ovih ranih gospodinovih slugu ne bismo imali razumijevanje prekrasnih istina Božijeg plana spasenja. E, opći koncept koji se podučava u većini kršćanskih crkava diljem svijeta je da je Božja namjera sada u objavljivanju evanđelske poruke obratiti svijet Kristu i spasiti duše čovječanstva. Ako netko čuje riječ i odazove se, otići će u nebo. Ako ignorira poruku, čekaju ga vječne muke ili u najmanju ruku vječna propast, vječna odvojenost od Boga. Međutim, mnogi prijatelji i draga moja braća i sestre, pažljivo proučavanje Biblije otkriva da to nije tako. Boži cilj za ovo doba kada je poslao svoju riječ je prema dijelima apostolskim 15. poglavlje 14. redak pronaći narod za Božje ime. Tako je to dakle, rekao apostol Jakov govoreći o ranim kršćanskim obračenicima. Potraga za onima koji će biti dio te klase Krista napredovala je od vremena prvog dolaska našeg gospodina, pa sve do naših dana, više od 19. stoljeća, gotovo 2000 godina. Primjećujemo da se kako se ova potraga nastavlja, njen cilj nije promijenio i nije ništa drugačiji danas nego što je bio u danima apostola. Tek kada ovo posebno dijelo, odabira i pripreme onih koji su sljedbenici tog učitelja iz Nazareta bude dovršeno, Bog će se onda okrenuti ka ostatku čovječanstva, uključujući i sve one u grobovima, koje će probuditi iz smrtnog sna, za njihovo obraćenje kroz Krista. Kad govorimo o Kristu, mislim na glavu i tijelo. Kada se osvrnemo, dragi prijatelji i braće i sestre, na te početne dane, te potrage za Božim narodom, prvo primjećujemo vjernost nebeskog oca koliko je on bio znači vjeran kada se radi o njegovoj riječi obećanja datog Izraelu stoljećima je bog se bavio isključivo sa izraelskim narodom baš kao što evo možemo zajedno ako me pratite u Bibliji čitati u knjizi proroka Amosa Znači, otvorimo knjigu proroka Amosa. U trećem poglavlju, u drugom retku stoji, znači Amos 3.2. Kaže, samo vas, govori Izraelu, samo vas ja sam prepoznao među svim rodovima na zemlji. Zato ću vas kazniti za sve opačine vaše. Kao što je naznačeno riječima proroka, Božija posebna naklonost Izraelu donijela je kazne za nevjernost. Međutim, kaznama bilo je i njihovo zatočeništvo u Babilonu. Daniel, jedan od onih koji su isto bili zarobljeni, otišao je Bogu u molitvi tijekom tog razdoblja izgnanstva tražeći milost za svoj narod Bog je odgovorio na tu molitvu preko anđela Gabriela koji je Danielu otkrio kako će Bog naknadno blagosloviti Izrael razdobljem milosti u knjizi proroka Danijela u devetom poglavlju, recima 24 do 27, Gabriel govori o 70 tjedana milosti prema Izraelu. Ključ za razumijevanje vremenskih obilježja ovog proročanstva je dobiven od Danielovog suvremenika Ezekijela proroka Ezekijela, kojemu je Bog dao ovaj vrlo važan detalj zapisan u Ezekijelu 4.6. Tamo kaže, odredio sam ti svaki dan za jednu godinu. Dakle, 70 tjedana nije trebalo biti 490 dana, već 490 godina, tako je. Unutar 70 tjedana, međutim, spominje se razdoblje od 69 tjedana ili 483 godine, koje obuhvaća vrijeme kada će izaći dekret da se obnovi i izgradi Jeruzalem do Mesije Kneza. Daniel 9.25. U skladu sa Gabrielovim proročanstvom, nakon što je Babilon osvojio uh, bio, pardon, nakon što je Babilon bio osvojen od strane Medo-Perzije, Kir, kralj Perzije, izdao je dekret da se ponovno izgradi hram u Jeruzalemu prema Ezri prvo poglavlje reci 1 do 4. Ovaj dekret međutim nije e, se odnosio na ponovnu izgradnju grada, već hrama. Tek kad je Nehemija zatražio od kralja Artakserksa dopuštenje da ponovno izgradi Jeruzalem i kad je posao započeo, proročanstvo dano Danielu počelo se ispunjavati prema Nehemiji, drugo poglavlje, prvi do šesti redak. I onda 483 godine kasnije, točnije 29. godine poslije Krista ili nove ere, Isus je došao na Jordan da ga Ivan krstitelj uroni u vodu. Izraelski mesija je došao i započeo svoju zemaljsku službu. Osim toga, proročanstvo zabilježeno u devetom poglavlju Danielove knjige, Daniel 9, reci 26 i 27, navodi da će Mesija biti pogubljen, ali ne za sebe. I da će to biti usred tjedna, znači na sredini tri i pol godine nakon što je Isus započeo svoju službu, on je doista bio pogubljen usred tog tjedna od sedam godina. Ovaj posljednji tjedan milosti, znači tih posljednjih sedam godina, od 29. naše ere do 36. naše ere, bio je doista vrlo važan trenutak i bio je posebno spomenut u Danijelovom proročanstvu. Nema sumnje da su Izraelu u to vrijeme bile dane stvarno posebne prilike. Ipak, tijekom Isusove službe, bilo je trenutaka kada su i pogani tražili blagoslove koje je on nudio. Jedan takav slučaj uključivao je ženu iz Kanana čiju je kćer mučio demon. Dok je molila Isusa, on joj nije odgovorio ni riječi. Iako ignorirana, ova je žena bila toliko uporna da su učnici preklinjali Isusa da ju otpusti. Isus ju je tada jasno rekao: "Poslan sam samok izgubljenim ovcama doma Izraelova." Međutim, ona i dalje nije prestajala. Nastavila ga je moliti. Isus joj opet reče, nije pristojno uzeti kruh od djece i baciti ga psićima. Istina, gospodine, odgovorila je. Ipak psi jedu mrvice koje padaju sa stola njihovih gospodara. Ovaj izraz vjere dirnuo je Isusovo srce i on je izliječio njezinog čer. E, to je inače izvještaj u, imate u Mateju. 15. poglavlje, reci 21. do 28. Ova je žena bila jedna od nekoliko pogana koji su primili blagoslove od Isusa, ali bili su stvarno malobrojni u usporedbi sa velikom većinom tjelesnog Izraela, koji je primio dobrobiti učenja našeg gospodina i naravno njegovog velikodušnog liječenja. Ova posebna naklonost Izraelu pokazana je na druge načine. Dvanaestorica apostola su svi izabrani iz Izraela i postali su temeljni članovi crkve prema otkrivenju 21.14. Jedan od njih, Juda Iskariotski, nije uspio u svom pozivu i morao je biti zamijenjen. Preostalih 11 apostola mislilo je da to trebaju oni sami učiniti, koristeći se vrlo ispravnom i odobrenom procedurom, davanjem glasova za odabir prema dijelima apostolskim prvo poglavlje, reci 15 do 26. Međutim, oni su previdjeli činjenicu da nije njihova zadaća bila birati apostole. Ovo imenovanje mogli su izvršiti samo nebeski otac i njegov sin, Isus. Zaboravili su riječi naše gospodina zapisane u Ivanu 15.16. Koje je on uputio njima. Ajde da vidimo što je mi rekao Evanđelje po Ivanu 15. poglavlje 16. redak ćemo čitati Ivan 15, 16. Vite šta on tu kaže? Niste vi mene odabrali, nego sam ja vas odabrao. Zapazite, on je njih odabrao. Načelo koje je ovdje naveo naš gospodin odnosi se na sve odabrane dakle koji su članovi naroda za njegovo ime. Kasnije je Savla i Starza, također židova, Bog izabrao da zamijeni judu. Mogli bismo očekivati, dragi prijatelji, braćo i sestre, da će dijelo pronalaženja članova Kristovog tijela zahtijevati određenu količinu organiziranog truda. I nalazimo da je to tako. Neki su pojedinci bili motivirani utjecajem Svetoga Duha da se presele na druga zemljopisna područja, tako da se ovo dijelo moglo postupno proširiti. U početku je sva aktivnost svjedočenja bila usredotočena u Jeruzalemu. Jedanaest apostola, kao i drugi učenici, nastavili su boraviti u tom gradu, jer im je Isus rekao da ostanu u Jeruzalemu dok im ne bude poslan pomoćnik, Sveti Duh, prema Luki 24.49. Nakon što je došao Sveti Duh, Mnogi novi obračenici e, su ostali sa apostolima u Jeruzalemu. Međutim, nije prošlo dugo prije nego što je neprijateljstvo prema učenicima raslo i postalo vrlo oštro. To ih je natjeralo da pribjegnu zajedničkom uređenju radi preživljavanja. Jer sredstva za zarađivanje za život nisu bila lako dostupna. Progonstvo je neprestano činilo stvari sve težim i težim, pa su onda živjeli tako što su udružili svoje resurse. Prema djelima apostolskim drugo poglavlje, reci 41 do 47, i isto imamo uh, u četvrtom poglavlju recima 34 i 35. Uh, riječ o ovom sve više zbunjujućem problemu priopćena je drugim učenicima koji su živjeli u udaljenim područjima, kao i onima koji su s vremena na vrijeme dolazili u Jeruzalem na bogoslužje vjerojatno je na taj način gospodin dirnuo srce levita po imenu Josip koji je živio na otoku Cipru tamo je posjedovao imovinu ali ju je prodao i došao u Jeruzalem položivši novac pred noge apostolima. To stoji u dijelima apostolskim četvrto poglavlje. Reci 32 do 37. Ovo je bio, vidite, način, gospodinov način, da dovede Josipa zvanog Barnaba u Jeruzalem gdje je bio potreban i gdje se mogao koristiti. U Jeruzalimu je bilo mnogo Izraelaca koji su u različita vremena došli u Judeju iz drugih zemalja slaviti židovske praznike. Neki od njih su ostali i postali učenici našeg gospodina. Među njima su bili helenisti ili židovi koji su govorili grčki. Udovice iz ove skupine počele su se žaliti da su zanemarene u ovom dijelu opskrbe zajednice. Glas u ovoj situaciji ubrzo je došao do apostola koji su to ispravili tako što su postavili džakone da nadgledaju ovu službu. Prema dijelima apostolskim šesto poglavlje reci 1 do 6 jedan od tih džakona bio je Stjepan, za kojeg neki biblijski povjesničari vjeruju da je bio Helenis. Njegovo propovjedanje o Isusu kao Mesiji izazvalo je sukobe s drugim židovima koji govore grčki koji nisu bili vjernici, što je na kraju dovelo do suđenja i osude nakon čega je uslijedila smrtna kazna kamenovanjem. Prema dijelima apostolskim šesto poglavlje 8. do 15. redak i sedmo poglavlje od prvog do 60. redka. Stjepanova smrt snažno je pogodila učenike u Jeruzalemu. Zbog ovih dokaza sve većih progona, mnogi su odlučili napustiti to područje i naseliti se u udaljenim mjestima. Neki su otišli u bivše domovine, a drugi su otišli u područja Palestine, gdje su se možda nadali da će biti manje neprijateljstva. Možemo o tome, molim vas, zajedno čitati u dijelima, apostolskim osmo poglavlje. Znači, dijela apostolska, osmo poglavlje, prvi i četvrti redak. I ovdje u prvom redku stoji i toga dana započe velik progon zajednice vjernika u Jeruzalemu i kaže svi osim apostola bijahu rastjerani po svim krajevima judejskim i samarijskim. I četvrti redak kaže zato su oni koji bijahu rastjerani riječ propovjedali gdje god su išli bio je jedan mladić, Savao iz Tarza, koji je bio nazočan kamenovanju Stjepana, koji je pristao na njegovu smrt. I sudjelovao je tako što je isto čuvao plašteve onih koji su bacali kamenje. Nakon toga, Savao je išao sa velikom revnošću, pustošeći ranu crkvu u Jeruzalemu dajući kršćanske muškarce i žene uhititi i zatvoriti. Pošto nije bio zadovoljan time da svoju aktivnost ograniči na Jeruzalem, Savao je odlučio progoniti neke koji su pobjegli. Dobio je pisma od velikog svećenika da dovede te učenike natrag na suđenje i krenuo je u Damask u Siriji. Prema dijelima apostolskim osmo poglavlje treći redak i deveto poglavlje prvi i drugi redak. Dok je putovao sa svojom grupom, Savao je bio zaustavljen i oslijepljen sjajnom svjetlošću sa neba prema dijelima apostolskim deveto poglavlje četvrti redak, čuo je glas, kako mu govori, sable, sable, zašto me progoniš? Kad je Savao shvatio da je onaj koji mu se suprotstavlja gospodin Isus, kojemu se on suprotstavlja, bio je jako uplašen i zbunjen. Možete zamisliti. Njegovo samopouzdanje i sigurnost odjednom su nestali. Rečeno mu je da ide u Damask gdje će od gospodina dobiti daljnje upute. Ostali članovi skupine vodili su ga za ruku i doveli ga do, do kuće čovjeka po imenu Juda. Tu je sjedio u tami sljepoće tri dana, ne jedući ni pijući, već se posvetivši molitvi, prema recima pet do jedanaest. Praćo i sestre i dragi prijatelji, kad bismo se postavili u Savlovu situaciju i mi bismo u mislima preokrenuli sva svoja prijašnja zlodjela i pogrešnu revnost. Zar ne? Tada bismo počeli shvaćati da naši postupci nisu bili u skladu sa znanjem. Molili bismo gospodina za oproštenje. Kroz ovo vrlo dirljivo iskustvo Savle je potpuno promijenio mišljenje. Osim toga, njegova nekadašnja pogrešna revnost sada će se okrenuti u pravom smjeru. U to je vrijeme u Damasku živio čovje, e, učenik po imenu Ananija, kojemu se gospodin ukazao u viziji, govoreći mu da ide ka Safu. Možemo zajedno čitati da vidimo što je gospodin rekao Anani, deveto znači poglavlje dijela apostolskih, čitamo redke 11 i 12. Ustani, reče mu gospodin, i idi u ulicu koja se zove Prava, pa u kući Judinoj upitaj za čovjeka iz Tarsusa po imenu Šaul, jer se on moli. I njemu se ukazao čovjek po imenu Ananija kako ulazi i ruke svoje na nj spušta da on progleda. Primjećujemo što, prijatelji? I i se sreda. Savlove molitve nisu ostale neuslišene. Ananija je isprva doveo u pitanje gospodinove upute, rekavši ovako prema recima 13 do 15. Ali Ananija odgovori, gospodine, ja sam od mnogih za ovog čovjeka čuo koliko je zla pravovjernima tvojim u Jeruzalemu, Nanio a i ovdje je on od glavnih svećenika ovlast dobio da veže sve one koji, koji ime tvoje dozivaju idi reče mu gospodin jer je on moje odabrano oruđe koje će pred poganima i kraljevima i sinovima izraelovim ime moje nositi ovo se iskustvo dogodilo pri kraju onog posljednjeg proročanskog tjedna posebne naklonosti Izraelu o kojem se govori u Danielovom proročanstvu, znači Daniel 9. poglavlje, reci 24 do 27. U ovim riječima Anani, vidite i sami, vraćo i sestre i prijatelji, naši gospodin dao izravnu naznaku da će pogani uskoro biti pozvani u tijelo Kristovom. Jer tu piše, kaže, koje će pred poganima ime moje nositi. Na kraju je Ananija učinio, kako mu je rečeno, i otišao u judin dom gdje je pozdravio slijepca riječima brate Savle. Savlo vidi odmah bio vraćen i on je kršten u Krista. Nakon što je tri dana bio bez hrane, jeo je, i okrijepio se, te se je nekoliko, dan, te je nekoliko dana ostao sa učenicima u Damasku, prema recima 17. do 19. Čini se iz sljedećih redaka, ovdje u devetom poglavlju, dijela apostolskih, da je Savao odmah izašao i počeo propovjedati po sinagogama da je Isus Krist. Međutim, Postavlja se pitanje, kako je mogao odmah započeti djelotvorno svjedočenje, a da prije toga nije naučio Boži plan iz Svetog Pisma. Kada je Luka pisao izvještaj u dijelima apostolskim, nije rekao kako je savao stekao to razumijevanje. Međutim, Ove informacije je dao sam Savao, kasnije poznat kao Pavao, kada je pisao pisma crkvama Galacije i Korinta. U uvodnom redku poslanice Galačanima, vas da otvorimo taj tekst, znači poslanica Galačanima. Prvo poglavljem. saznajemo kako Pavao potvrđuje svoje imenovanje za apostola od strane Isusa i nebeskog oca. Vite što on tu kaže u prvom retku. Kaže Pavao apostol ne od ljudi niti po čovjeku, nego po Isusu pomazaniku i Bogu ocu koji ga je iz mrtvih digao. Međutim, ta ga velika čast nikada nije učinila uzvišenim. Uvijek je bio svjestan da je prvo krenuo sasvim u krivom smjeru. Evo što je kasnije napisao u prvoj Korinčanima, 15. poglavlje, znači prva Korinčanima, 15. poglavlje, tu ćemo čitati deveti redak. On kaže, jer ja sam najmanji među apostolima i nisam dostojan da me zovu apostolom, jer sam progonio zajednicu Božiju. Neko bi se mogao zapitati, zašto naš gospodin nije poslao Savla u Jeruzalem odmah nakon njegovog obraćenja, da ga poučavaju drugi apostoli. Možda su jedan od razloga bili njihovi osjećaji prema Savlu. Njegov progon Crkve u početku je stvorio prepreku između njega i apostola, pa ga je Bog poučio istini na drugačiji način. Kasnije isto ovdje, ako se vratimo na poslanicu Galačanima, molim vas opet prvo poglavlje, znači poslanica Galačanima prvo poglavlje, ovdje e, on piše u recima 15 do 17. Kaže, a kad Bogu, koji me je od majčine utrobe na stranu stavio i milošću me svojom pozvao, bi drago da sina svoga u meni objavi, da ga ja među poganima propovjedam, ja nisam tada nijednog smrtnika za savjet pitao. Niti sam gore u Jeruzalem otišao onima koje su prije mene apostoli bili, nego sam u Arabiju otišao i ponovo se u Damask vratio. Zanimljivo, Neposredno uh, prije ovoga, Pavao je ispričao o svom potpunom obraćenju od poslušnosti i ugađanja ljudima, svoje revnosti za židovsku religiju, na poslušnost i ugađanje Bogu. Pavlovo iskustvo, braćo i sestre i dragi prijatelji, trebalo bi nas podsjetiti da prelako možemo postati žrtvom neispravnog puta, poslušnosti i ugađanja ljudima, umjesto da težimo poslušnosti i ugađanju Bogu. Evo što je rekao u recima, isto ovdje u Galačanima, prvo poglavlje, reci 10 do 14. Ta tražim li ja sad blagonaklonost kod ljudi ili kod Boga? ili trudim li se ja da ljudima udovoljim? Kad bih još gledao kako da ljudima udovoljim, ne bih sluga pomazanikov bio. Jer ja želim da vi, braćo i sestre, znate da radosna vijest koju ja propovjedam ne dolazi od čovjeka, ja nju nisam od čovjeka primio, niti me je ko njoj poučio, već otkrivenjem od Isusa pomazanika. Ta vi ste čuli kako sam ja ranije kao jevrej živio. Kako sam preko mjere Božju zajednicu vjernika progonio. I gledao kako da je uništim. I napredovao sam u vjeri jevrejskoj više nego mnogi moji vršnjaci iz naroda moga, jer sam uistinu bio željan predanja očeva svoji. Pavlov poseban poziv i izravne objave koje su mu dali Isus i nebeski otac ponovno su potvrđene u njegovoj poslanici Korinčanima. A da otvorimo zajedno isto tako taj dio Bože riječi. Znači otvorit ćemo drugu Korinčanima 12. poglavlje. Znači druga poslanica Korinčanima 12. poglavlje. Tu ćemo vidjeti redke od 1 do 7. Naime, tu je on zapazio da bi se svatko tko je prošao kroz ovakva iskustva mogao hvaliti njima. Evo šta kaže ovako u recima znači 1 do sedam. Hvalisanje je potrebno, iako nije korisno. Ali ja ću prijeći na ukazanja i objave gospodnje. Poznajem sljedbenika pomazanikova, koji je prije 14 godina, da li u tijelu ne znam ili izvan tijela ne znam, Bog zna, takav čovjek uznesen do trećeg neba. I poznajem takvog čovjeka, da li u tijelu ili izvan tijela, ne znam, Bog zna, koji je uznesen u raj i čuo neizrecive riječi koje čovjeku nije dopušteno ponoviti. Zarad takvog čovjeka ja ću se hvaliti, a neću se hvaliti zar zarad sebe, osim svojim slabostima. Jer ako se doista želim hvaliti, neću biti budala, jer ću govoriti istinu. Ali se uzdržavam od toga. Da mi niko ne bi upisao u dobro više od onoga što vidi u meni ili čuje od mene. Čak uzimajući u obzir nedostižnu veličinu objava. I onda kaže, zato mi je stavljen u oko da me čuva da se ne uzdignem. Poslanik Sotonin, da me muči, da me čuva, da se ne uzdignem. Ne znamo koliko je dugo Savao bio u Arabiji, primajući ova posebna otkrivenja, ali moglo bi se nagađati da je to bilo barem nekoliko mjeseci. Nakon toga se vratio u Damask i onda čitamo ovo što piše u dijelima 9.20 znači djela apostolska, deveto poglavlje, dvadeseti redak, kaže i, kad se vratio ili zarabije, kaže i odmah u sinagogama stade propovjedati da je Isus sin Boži. Reakcija nevjernih židova u Damasku bila je za prepaštenje. Znali su da je Sava odošao onamo uzeti one koji vjeruju u Krista kao svoje zarobljenike. Njegova je logika bila tako uvjerljiva i jasna da nitko nije mogao pobiti njegovo snažno propovjedanje uskrslog Krista. Stoga su njegovi protivnici odlučili da će mu biti potrebno zapečatiti usne tako što će ga ubiti. Kad su braća saznala za njihovu zavjeru, pomogla su Savlu da pobjegne i da se vrati u Jeruzalem, prema recima 21. do 25. ovdje, znači u e, devetom poglavlju djela apostolskih. E, apostoli i učenici u Jeruzalemu isprva su se bojali Savla, znajući za njegov prijašnji progon kršćana, iako ga je većini bilo teško prihvatiti kao Kristovog sljedbenika, jedan od njih, Barnaba, shvatio je da se stvar mora riješiti, pa je potražio Savla da razgovara s njim. Nakon što je saznao za njegova neobična iskustva, očito od Boga, i bio uvjeren u njegovo obraćenje, odveo je Savla apostolima i inzistirao da oni saznaju istinu o stvari i o potpunoj promjeni koja se je dogodila u njegovom životu, u Savlovom životu. Apostoli i učnici tada su prihvatili Savla i on je postao jedan od njih. Ušavši u njihove aktivnosti, i govoreći u ime gospodina Isusa. To vidimo ovdje u recima 26 do 28 u dijelima deveto poglavlje. Savlovo propovjedanje na početku njegove službe dovelo ga je u kontakt sa helenistima koje smo već prije spomenuli. Čitamo o tome ovdje u dijelima apostolskim deveto poglavlje 29. redak. Znači, dela 9.29 kaže I on je razgovarao i raspravljao s jevrejima što grčki govorahu, ali oni nastojahu da ga ubiju, ti helenisti, jel? Znači, ovu riječ tu bi mogli prevesti kao helenisti, jel? Ovo ga što grčki govora e, i ovdje kao i prije u damasku njegova logika i jasno razumijevanje svetog pisma su toliko bili uvjerljivi da ga nitko nije mogao opovrgnuti slično tome ti su helenisti odlučili da je najbolji način da utišaju raspravu taj da ubiju savla kao što su isto oni u Damasku mislili učiniti. Kad su braća saznala za zavjeru, odlučila su da se zbog Pavlove sigurnosti treba on treba vratiti u svoj dom u Tarzu, grad u Maloj Aziji, u pokrajini Ciliciji. Osigurali su mu sigurnu pratnju do Cezareje, lučkog grada iz kojeg je mogao otploviti do Tarza. Nakon Šaulovog odlaska za braću je nastupio predah na neko vrijeme. Čitamo ovdje isto u dijelima, znači deveto poglavlje, recit 30 i 31. Posebice ovako u 31. redku. E, kaže, i tako je zajednica vjernika u svoju deji Galileji i Samariji u miru uživala i jačala, živeći u strahu gospodnjem i sutjehom duha svetoga ona se i dalje množila. Ovo je bila stvarno značajna promjena uvjeta u cijeloj regiji. Nebeski otac pružio je olakšanje od teškog progonstva koje je postojalo od vremena Isusovog raspeća to je nedvojbeno bilo korisno za crkvu pomažući im na privremeni način budući da su tada postali prihvatljiviji u izraelskom društvu i bilo je lakše dobiti posao tako je onda ono zajedničko uređenje ili kao komuna jel postajalo sve manje važno a ubrzo i prestalo Važno je napomenuti da se više ne spominje ova vrsta zajedničke, bliske društvene strukture koja se nastavlja ili ponovno oživljava među njima. Znači, toga više nije bilo. Primarni značaj ovog razdoblja odmora je duhovni rast crkve koji je rezultirao kao i njihov rast u broju. Tri tisuće kršteno je na dan pedesetnice, a još pet tisuća koji su povjerovali, spominje se ubrzo nakon toga. Prema dijelima apostolskim, drugo poglavlje, 41. redak i četvrto poglavlje, četvrti redak. Povećanje broja braće u crkvi od tog plodonosnog početka, gotovo svih za koje vjerujemo da su iz redova Izraela, pokazuje kako je Boži blagoslov još uvijek bio na ovoj naciji čak i prošlog tjedna ili sedmogodišnjeg razdoblja posebne naklonosti koje se tada bližilo svom kraju. Tu ćemo evo stati, dragi prijatelji. Nastavit ćemo idućeg ponedeljika dalje sa ovom uzbudljivom serijom e, govora sa naslovom Potraga za Božim narodom. Neka gospodin doda svoj blagoslov na sve što smo večeras izrekli i neka nam oprosti ako smo rekli bilo što što je pogrešno i neka nas svakako ispravi u svoje milosti. Amen.